A mi se okrećemo u razgovoru u studiju. Sa mnom je Dijana Topčić-Rosenberg, potpredsjednica GLAS-a. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Za početak aktualnosti, štrajk na Markovom trgu. Prosvjetari su odlučili zapjevati pod prozorom Andreja Plenkovića. Nije otvorio prozor, nije ih poslušao. Kako se vama čini ta metoda borbe? Ja mislim da je jako dobro da ljudi imaju različite metode borbe. Ovaj puta su se sindikati pokazali kao dosta kreativni, koriste različite stvari kojima vrše pritisak. Mislim da je ovo sad pravo vrijeme, recimo u predizborno vrijeme, da pokušaju izboriti se za različite svoje interese, ali mislim, mi kao liberalna stranka mislimo da je vlada trebala već negdje na početku svog mandata ući ozbiljno u reformu javne uprave, pa onda i svih ovih sličnih sustava i zapravo krenuti sa sustavnim nekakvim izrađivanjem, nagrađivanja po doprinosu radu, da mislim, cijeli taj sustav. Koeficijenti, apsolutno. Nekako napraviti cijeli taj sustav efikasnijim, profesionalnijim, ljude koji rade intenzivno nagrađivati tako da on bude uistinu servis građanima i da se ljudi koji rade unutar tog sustava osjećaju ponosni na svoj doprinos i rad unutar njega. Ovako ova uravnilovka ne doprinosi ničemu. U svom slučaju, ruke GLAS-a za proračun u zraku nećemo vidjeti. Pa sigurno, da, ne morate. Nećete stiskat dugme. Ne, sigurno, za ovaj proračun ovakav ne. Ono što je zanimljivo čuti kada govorimo o proračunu, odnosno svaki put kada govorimo o proračunu, jedno oko je na Milanu Bandiću. Sada se govori kako bi glasanje u Zagrebačkoj skupštini oko generalnog urbanističkog plana moglo biti povezano sa glasanjem njegovih zastupnika u parlamentu za proračun. Vjerujete li u povezanosti dvije stvari? Pa, očito je nekako da postoji bitna veza između toga što gradonačelnik grada Zagreba želi progurati unutar proračuna grada Zagreba i ono što će onda podržati negdje u programu vlade. Nažalost, taj sistem spojenih posuda je problematičan i za grad Zagreb i za zapravo prioritete vlade i nalazimo se nekako upravo zbog toga i zbog načina kako je sastavljena vlada u zamci toga da nema zapravo odlučivanja o tome što su stvarno prioriteti i što treba napraviti, nego što kome politički odgovor u kojem trenutku. Sad kad govorimo o prioritetima, dobili smo informaciju danas neslužbeno kako u skupštini zastupnici HDZ-a misle ostati suzdržani oko ove vaše borbe protiv nekih Bandićevih demografskih mjera. Mm-hmm. Konkretno roditelji i odgojitelji. To praktički ostavlja GLAS na cjedilu. Pa ja ne znam zašto bi GLAS ostavio na cjedilu. Mislim, ono što je nama negdje važno je da se argumentirano raspravlja o mjeri roditelj-odgajatelj. To je mjera koja je pokrenuta u gradu Zagrebu 2016. godine i koja evo sad u 2019. godini zapravo nije pokazala svoje rezultate. Sama po sebi je nepravedna, stvara nekakav društveni parazitizam i dovodi žene još više u rizik od siromaštva nego bez same te mjere. Nekako, mislim, ako to sve skupa stavite zajedno, a možemo pričati o detaljima te mjere, jedino što se događa je da 4500 ljudi postaju zaposlenici grada Zagreba sa jednim jedinim poslom, a to je da odgajaju svoju djecu. Dakle, mjera... Ali to ih onda potiče da možda imaju više djece. To je utoliko onda i demografska mjera. Pa zapravo nemamo nikakvih pokazatelja da su ljudi koji su korisnici ove mjere odlučili dobiti jedno dijete više nego što bi ga inače imali bez te mjere. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar je da kad je mjera predstavljena od strane grada Zagreba, ona je predstavljena kao socijalna i kao populacijska mjera. Dakle, njen cilj je bio da se održi ili poveća prirodni prirast u gradu Zagrebu. Rezultati pokazuju da ove tri godine provedbe mjere zapravo prirodni prirast u gradu Zagrebu je negativan i on se povećava i dalje. Dakle, s te strane ona zapravo nije postigla svoj cilj, a s druge strane ona je u sukobu sa demografskom politikom koju sad grad Zagreb predlaže, jer grad Zagreb predlaže pokrivenost djece vrtićima od 95%, to je negdje isto i u skladu sa strategijom Europe 2020 i sa nacionalnim strategijama vezanim uz uključivanje djece u predškolske ustanove, a u isto vrijeme djeca koji su korisnici ove mjere ne mogu ići u vrtiće. Dakle, mislim, to je druga stvar koja je negativna. Dalje, ona je nepravedna jer tu mjeru koristi 4500 ljudi danas.
Znači, 4500 ljudi prima plaću od 4800, odnosno naknadu od 4800 kuna za to da bi ostali kod kuće i odgajali svoju djecu. Osim tih 4800 kuna, oni dobivaju povrat poreza i prireza koje su plaćeni u gradu Zagrebu i isto tako doplatak za djecu. I negdje sa svim tim prihodima oni stižu negdje na oko 6000 kuna mjesečno, što je više nego 50% Zagrepčana koji radi i koji financira tu mjeru. Dakle, s te strane isto nije nekako pravedno u odnosu na sve ostale sugrađane ovog grada. S druge strane, roditelji koji su 95% slučajeva žene koje koriste ovu mjeru, mogu koristiti tu mjeru samo do 15. godine života najmlađeg djeteta, što će reći da nakon tih 15 godina šta će te žene raditi? Dakle, nekako u situaciji u kojoj u Hrvatskoj nedostaje radne snage u gotovo bilo kojoj profesiji, mi imamo 4500 roditelja koji su kod kuće, primaju naknadu samo za to da bi odgajali svoju djecu. Što će reći nekako pojednostavljeno da recimo žene koje rade, ne znam, u Dubravici ili bilo kojoj drugoj nekakvoj trgovini ili sličnim vrstama zanimanja, koji imaju možda jedno ili dvoje djece, financiraju druge roditelje koji imaju troje i više djece da ne rade u odnosu na njih koje rade, odgajaju svoju djecu i primaju manju plaću nego naknadu koju dobivaju roditelje njegovatelji. Ono što je zanimljivo, to također ističete u glasu, taj broj ljudi koji koriste tu mogućnost raste, jel tako? Iz godine, praktički iz mjeseca u mjesec, ako se ne varam. Sad, kako, ako je to toliko loše u perspektivi za roditelja, odnosno za majku, kako objašnjavate takav interes? Pa, mislim, zato mi govorimo o društvenom parazitizmu. Zato što mi stvaramo uvjete u kojima je isplativije ne raditi, nego raditi. Dakle, ukoliko se ljudi odjave sa različitih vrsta zaposlenja i prijave se na ovu mjeru, oni mogu koristiti tu mjeru do određenog vremenskog perioda. Upravo zbog toga... Mislite da ljudi rade to, da se odjavljuju s posla, a nije da ljudi događa. Koji već i tako nemaju posao, tako pa onda koriste tu beneficiju. Tako je, da, i to se između ostalo događa. I povrh toga mi nemamo zapravo nikakav uvid u kvalitetu njihovog roditeljstva, recimo da li je neko od njih opće u situaciji, na primjer, da su djeca izuzeta iz obitelji zbog nekih drugih razloga, a koriste mjeru i dalje, ali imaju dovoljan broj djece. I nekako još mislim da je možda važno napomenuti da je ta mjera kad je zamišljena, da je ona predstavljena kao mjera koja će recimo u zagrebačkom proračunu iznositi oko 120 milijuna kuna godišnje za 2018. godinu i za 2019. godinu. Mi već sad znamo da je za 2018. godinu ona iznosila nekih 290 milijuna kuna, dakle više nego dvostruko više. 2019. godine će sada vjerojatno do kraja godine koštati oko 412 milijuna kuna. Ako vidimo da nam treba svega 100 milijuna kuna, dakle od tih 412 milijuna kuna, da bi svi vrtići za svu djecu u gradu Zagrebu bili besplatni i da nam još ostane nekih 300 milijuna kuna da se izrade novi vrtići, recimo 8 novih vrtića ili 8 novih škola, da sve škole imaju jednosmjensku nastavu, da se stvore različite oblici aktivnosti za djecu koje treba iskoristiti svoje vrijeme za vrijeme praznika školskih, da povećamo kvalitetu odgoja i obrazovanja i u predškolskim i u školskim ustanovama. Sve bi to stalo u taj iznos novaca. Koje primaju 4500 ljudi u Zagrebu. Znači, vi sugerirate praktički da se ta mjera ne modificira, nego da se u potpunosti ukine. Mi prvo sugeriramo da, to mislim da je važno reći, da se za sve korisnike te mjere ona ne ukida. Dakle, ko je korisnik sada, odnosno ko se prijavi do lipnja sljedeće godine, će nastaviti koristiti tu mjeru, jer ne mislimo da je pravedno oduzimati ljudima ono što su već da stekli. Međutim, mi tražimo da se ta mjera ili izmjeni, pa jedan od naših predloga bio da ukoliko se ona mijenja, da se onda prvo mijenja samo do 7. godine života djeteta, da se omogući roditeljima da rade povrh toga, da se ne isključuje mogućnost polaska pohađanja vrtića, jer onda jedino na taj način zapravo nekako integriramo i djecu u taj predškolski odgoj. Međutim, s obzirom da u Hrvatskoj ključno demografsko pitanje nije da li će neko imati treće ili četvrto ili peto dijete, nego da li će obitelj imati prvo, odnosno drugo dijete. Sve naše demografske mjere bi zapravo trebale biti usmjerene na to da se obitelji odlučuju na jedno, odnosno dvoje djece, ukoliko se zbog situacije koje trenutno vlada ne odlučuje na to. Da bi se to postiglo, potrebno je čitav dijapazon različitih mjera, od fleksibilnog radnog vremena, od cjelodnevnog rada vrtića, od jednosmjenske
jednosmjenske nastave u osnovnim školama, od kvaliteta prehrane, od različitih sadržaja kojima je potrebno roditeljima kako bi im djeca bila zbrinuta i nakon što završava nastavu, odnosno kako biste nekako mogli baviti kvalitetno razno raznim oblicima aktivnosti koje trenutno u Zagrebu ne postoje. S obzirom da Milan Bandić nema namjeru to ukinuti, očito nekakav interes on ima, možda ako ništa drugo i politički, ako već ne ovaj demografski, a kažem, HDZ po pitanju njegovih mjera namjerava ostati suzdržan, utoliko ćete ostati sami zato što bez HDZ-a. Pa ne brinemo se mi toliko da što ćemo ostati sami. Ja mislim jedino da zahtjeva gradonačelnika je i da ova mjera uđe, da postane nacionalna mjera, što bi bila jedan vrlo zanimljiv paradoks, ja mislim, jer ako se ne razmišlja o tome da, na primjer, se veći broj ljudi sa troje više djece odluče na tu mjeru, zamislite količinu sredstava koje bi trebalo radom stvoriti da bi se isfinancirala takva vrsta mjere na nacionalnom nivou. A ponavljam da se Hrvatska nalazi u takvoj demografskoj situaciji u kojoj nama radne snage nedostaje u svim područjima. Ja ne znam zašto je odjednom raditi i odgajati djecu postalo nekako nepristojna način života. Možda Bandić smatra eto, da je neizvediva s obzirom da vrtića barem za sada nema, a i ovi koji postoje, u njih je, kako čujem, jako teško upast. Pa, s obzirom na čitav vladin na usmjerenje, na poticanje predškolskog odgoja, na ulaganje u vrtiće, predškolske ustanove, na veliku količinu evropskih sredstava koje se mogu koristiti za te svrhe, na veliki dio zagrebačkog proračuna koji bi se mogao koristiti u te svrhe, jer samo ova mjera će koštati otprilike 4-5% cijelog proračuna grada Zagreba. Ja mislim da ima puno prostora zapravo da jedna demografska mjera 5% proračuna, drugog najjačeg proračuna u zemlji. Dakle. Zanimljiva mjera. Razgovarat ćemo o tome još. Hvala vam lijepa na ovom gostovanju. Hvala vama.